svega se naslušao i nagledao ovaj posebni stadion, koji osim neobične lokacije i položaja ima i bogatu povijest. Legendarni stadion Kantrida ove godine je proslavio 105 godina. U tih 105 godina, jel se možete sjetiti koje su bile najveće zvijezde koje su tu zaigrale? Pa ja kao žena sigurno bih izdvojila Real Madrid i Juventus. Kada vam tako jedan veliki kraljevski klub iz daleke Španjolske dođe na malu Kantridu iz Rijeke, pa to je velika čast. Mala velika Kantrida je još po mnogo čemu posebna. Koja je onako najupečatljivija stvar u vezi stadiona? Pa možda da je on izgrađen na prostoru bivšeg kamenoloma, zato su u njegovoj pozadini ogromne grote. A s druge strane imamo pogled na predivno Jadransko more i to nije Photoshop. Ovo da je izgrađen na mjestu bivšeg kamenoloma je stvarno, moram priznati, jako neobična stvar. Tako je, i to su prepoznali i stranci. Jedna od najjačih televizijskih kuća na svijetu proglasila je stadion Kantrida jednim od 20 najneobičnijih stadiona na svijetu. A uvršten je i kao jedno od najljepših nogometnih igrališta. Kako danas Riječani koriste Kantridu? Pa Riječanima je stadion Kantrida jako drag iz više razloga. Znači, tu je HNK Rijeka ostvario neke značajne pobjede, dobro, naravno i poraze, ali nećemo sada o tome. Nego, osim nogometnog igrališta, tu je i atletska staza koju građani Rijeke mogu koristiti za vlastitu rekreaciju, znači za džoging, trčanje, pa čak i brzo hodanje. Znači, prema rasporedu, kada ga ne koriste atletski klubovi. Je li to popularno ili Riječani stvarno dolaze vikendom recimo trčati ili kad ima? Da, i radnim danom čak. Čak i u kasnim večernjim satima zato što je stadion osvjetljen. Legendarnu Kantridu CNN je proglasio trećim najneobičnijim stadionom na svijetu, a riječka ljepotica u svoju bogatu povijest turistima nudi i brojne druge sadržaje. On je zanimljiv zato što je odlična točka za snimanje selfija, jer je u pozadini su znači stadion, igralište stadiona, pomoćno igralište i more. Nakon što odrade rundu selfija, mogu se slobodno baciti u more, jer tu je nekoliko plaža, a za ljubitelje kućnih ljubimaca uređena je i plaža za pse. A oni ljubitelji sporta slobodno mogu koristiti teren za odbojku na pijesku, jer i on je na korištenje građanima. Stadion je u srcima malih Riječana stvarno od najranije dobi, jer već 15 godina na stadionu Kantrida održava se dječja olimpijada riječkih vrtića. I onda vrtićarci se tu natječu, znači u najjednostavnijim svim atletskim disciplinama i u tome zaista uživaju. S kapacitetom od 25.000 gledatelja, blizinom plaža i neobičnim položajem pod stijenama, Kantrida je idealna zvijezda za kraj naše prve riječke turneje.